Posebno mjesto današnji dan svih svetih zauzima u srcima svih građana. Dan je to kada se s tugom u srcu prisjećaju onih koji više nisu s njima, ali i tužnih pa i lijepih trenutaka iz prošlosti. To je sjećanje i dobro da ima jedan dan u godini, recimo, da se prisjetimo svih svojih pokojnih. To je jedan lijep običaj, krasan, koji nas, rimokatolike, izdvaja malo od drugih vjera i uvijek se oni čude. Drugi, jel, zašto smo mi tako kitimo te grobove i u to. Ja sam dijete sa sela porijeklom i nije nikad to ovako, nije bilo lampiona, nije bilo, nego znate, kidale se ove lipe kate, kako smo mi zvali, jel, pa se od njih pravili križevi na grobovima, uređivali. To je bilo jako krasno i uvijek je za taj dan bilo nešto posebno. Pozdravljam na sve pokolje koje ovdje počivaju na ovim i na svim ostalim grobima. Odakle dolazi tako? Iz Osijeka, evo ja i tata idemo kod mame. Sjećanje na naše mrtve. Ali svaki dan bi trebao biti, mislim, grob pun cvijeća i svijeća, a ne samo danas. Koga posjećujete? Baku, didu i čerku. A to je jedan dan sjećanja na drage osobe. Bez obzira da li to bila familija, da li to bili prijatelji, uspomene na vjeru. Podsjeća na sve moje drage, rodbinu moju, moju mater, oca, prošlost. Život cijeli se vrati unazad 40-50 godina. Tako. Jedan dan je malo u stvari. Misli vam dolaze prigodom, svakom prigodom, dok se sjetite nečega, stvari, predmeta, objekata, razgovora, druženja. To vam dođe cijelu godinu, nije to uvijek. Ali danas je nekakva kao demonstracija dana pokojnika, dana umrlih, tako. U svakom slučaju je emotivno. Podsjeća me na sve one lijepe, a ne, i ponekad i ružne trenutke, ali uglavnom lijepe, dok su bili živi. Na tisuće građana posjetilo danas grobove svojih najmilijih u Osijeku i okolici. Mnogi od njih tijekom današnjeg, ali i prijašnjih dana posjećivali su i posljednja počivališta članova obitelji i prijatelja i u drugim gradovima. Ja imam na tri, imam kod dole u Donjem gradu, to smo jučer obišli, imam tu kod Olta i ovdje. Sad imamo ovdje, onda idemo kod Olta, ja i sin. Što kažete, je li gužva danas velika? Je, je. Kod nas je, ja uredvali stanujem, kod nas je grozno, a ja vidim i ovdje. Pa tu Anina, a već smo obavili Vinkovce i Donji Miholjac. Znači jučer ste išli? Prošlo već, subotu i nedjelju. Recite, je li gužva danas velika, što kažete? Je, je. Ako ne dolazi neko redovno, barem dolazi na ovaj dan. Tri, u Osijeku. U Osijeku tri, a već sam obavio tri van Osijeka, znači šest ukupno. Imamo dosta pokojnika, to je nam tako. U Retvali imam roditelje i brata. Ovdje imam punca, punicu, puno prijatelja. Sad idem u Donji grad, tamo imam kumove, prijatelje, idem i tamo. Idem u Mađarsku Retvalu, ali tamo imam prijatelja, familije, a danas je takav dan da se mora sve obići. Ja sam već ovaj cijeli tjedan već bio u akciji u Zagrebu, Sinjsku, Križevcima, Koprivnici i evo danas ovdje. Veliki broj svijeća danas zapaljeni kod središnjih križeva na grobljima, a uz brojne svijeće za pokojnike čije grobove danas nisu mogli posjetiti, mnogi su se prisjetili na taj način i onih koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu. Ovo je svijeće za sve one za koje nisam stigao i nisam mogao zapaliti u vrijeme. Znači za sve pokojne, a tu računam i branitelje, jer sam branitelj. Za sve moje prijatelje, branitelje. Za sve moje prijatelje koji su poginuli u ratu i poslije rata i za sve ljude koje sam poznao. Ne stigne se svugdje, ali dođete gdje možete, gdje je zajedničko za sve. Tako. A kako je to posljednjih godina postao običaj, na sutrašnji dušni dan turistički vodič Vlado Pest organizirat će obilazak Aninog groblja. Obilazak je besplatan, a svi zainteresirani trebaju samo doći na Anino u 15 sati. U sklopu obilaska moći će se više doznati o povijesti i znamenitostima osječkih groblja, a pogotovo Aninog, te poznatim ličnostima iz povijesti grada koja su tamo pronašla svoja posljednja počivališta.